Poštovani gledatelji, dobra vam večer i sretna nova godina. U dnevniku kanala RI večeras pogledajte. Na potresom zahvaćenim područjima trenutno je 120 osoba iz svih službi sustava civilne zaštite Primorsko-goranske županije, među njima i preko 40 vatrogasaca. Donosimo dojmove opatijskih vatrogasaca. Cijela Crikvenica ujedinila se u pomoći obiteljima koje su u tom gradu pronašle utočište nakon potresa, a u dva dana prikupljeno je 10 tona hrane i potrepština. U Primorsko-goranskoj županiji pad novozaraženih nastavlja se već drugi tjedan za redom, sve je manji broj hospitaliziranih u riječkom KBC-u. Pekare Arena i Vojak stizile cijene kruha na simboličnih 2,5 kune. Nogometaši Rijeke počeli pripreme za proljetni dio sezone. Glavni ciljevi su im ostanak u vrhu hrvatskog nogometa te afirmacija mladih igrača. Vrijeme sutra umjereno do pretežno oblačno s kišom koja će biti češća u drugom dijelu dana. U Gorskom kotaru susnježica i snijeg. Na potresom zahvaćenim područjima trenutno je 120 osoba iz svih službi sustava civilne zaštite Primorsko-goranske županije. Među njima je i preko 40 vatrogasaca i 18 vatrogasnih vozila. Nakon što su novu godinu dočekali u potresom razrušenoj Petrinji, opatijski vatrogasci stigli su doma, umorni, neispavani, ali puni dojmova i suosjećanja. U samo dva sata mirnu Opatiju zamijenili su potpunim kaosom. Opatijski vatrogasci među prvima su stigli u razrušenu Petrinju. Sve što smo do sada gledali po televizijama, u nekim filmovima, neka montaže, ništa se ne može usporediti sa stvarnom situacijom. Došli smo, već je pao mrak, u gradu nije bilo struje, nije bilo vode. Bilo je baš apokaliptično i mogu reći da ljudi su bili na ulicama, nije se znalo gdje je šta, u kojoj kući. U Stolju smo dobili svoj sektor što smo sa javnom vatrenom postrojbom grada Rijeke rješavali. Slike kao iz nekog filma, no ipak stvarne. Stvarne poput ljudi koje su zatekli pred razrušenim domovima. Prašina nakon potresa se slegla, no dojmovi i osjećaj neće još dugo. Najteže su te priče ljudi koji su to proživjeli, koji su tamo, jer mi smo... Kako smo mi došli na teren, uz sav posao koji radimo, još smo i njih slušali i pokušavali ih i utješiti, pomoći im, jer te priče su stvarno teške. Baš da. Kad gledate od vremena Domovinskog rata pa nadalje, konstantno im se događaju neke, nazovimo, negativne stvari. No ni samim vatrogascima nije bilo lako. Od opasnih akcija spašavanja pod ruševinama do pomoći u sanaciji šteta. Iza njih su neprospavane noći provedene u šatorima. Pronalazili smo ljude kojima je bio hitno potreban u ovom slučaju inzulin. Nalazili smo i nepokretne osobe koje nisu imale što kako, pa smo dizali hitnu pomoć, dizali smo Crveni križ. Ko gleda sa strane, rekao bi da je bilo kaotično, ali reda je bilo jer ti prvi trenuci su najgori i stvarno stožer nas je iskoordinirao odlično. S opatijskim vatrogascima u Petrinji su bile i dodatne snage. Dva potražna psa, belgijske ovčarke Ita i Rain, čiji su doprinosi u kriznim situacijama spašavanja u ruševinama nemjerljivi. Psi su jako bitni jer oni svojim njuhom osjete gdje se nalazi zatrpana osoba ispod ruševine što mi ne možemo vidjeti. Nemamo ni uređaje koji to mogu vidjeti jer uređajima smeta buka. Potražni psi u vatrogastvu sudjeluju oko 10 godina, a toliko je stara i Rain, koja bi, da nije ove tragedije, bila u mirovini. Rain je jako puno pomogla, pogotovo zbog toga što smo uvijek mogli u sekundi izaći na intervenciju. Ne samo Rain, i drugi psi, i Ita koja je bila gore, jer nije bilo trenutka da kad su vatrogasci išli, psi su 24 sata bili s nama. Na prvoj liniji u Sisku i Petrinji bili su članovi interventnog tima Crvenog križa Primorsko-goranske županije. Jutro nakon potresa u Sisak je u tri prihvatna centra otišla 9 člana ekipa. Imali smo zaduženja koje se tiču vođenja samog prihvatnog centra. Znači od organizacije smještaja, dovoženja kreveta, postavljanja kreveta, prihvata ljudi, organizacije podjele obroka, podjele robe, humanitarne pomoći i sve ostalo što je stizalo. Dakle, kompletna briga o tim osobama koji su se našli u prihvatnom centru. Iz prihvatnog centra Brezovice jučer je u Rijeku stigla volonterka Marina Miličević. Osjećaji su svakakvi pomiješani.
teško je, ali ponosan si kad pomogneš nekome i radiš ono što je u stvari tvoj zadatak. Nikad nisi naučen, mislim, sve je to ovoga dio našeg posla, ali bilo je svakakvih scena i bilo je teških situacija, ali tu smo da im dajemo potporu i da smo uvijek uz njih. Tamo su ljudi, mislim, i starije populacije, invalidi, životinje, djeca. Jutro su u Sisak otputovale i dvije psihologinje kako bi ljudima u prihvatnim centrima pružile psihosocijalnu podršku, a takva će pomoć trebati i onima koji su našli neki drugi smještaj i onima koji su odlučili spavati u automobilima pokraj svojih domova. Vatrogasne i ekipe Crvenog križa iz naše županije izmjenjuju se u potresima pogođenim područjima. Uoči dnevnika s najnovijim informacijama javio nam se zapovjednik županijskih postrojbi na tom području, Dario Gauš. Vatrogasna zajednica Primorsko-goranske županije i dalje je prisutna na širem petrinjskom području. Ovoga trenutka sa 44 vatrogasca iz vatrogasnih postrojbi DVD-a Rab, Novi Vinodolski, Sušak, javnih vatrogasnih postrojbi Opatija, Lošinj i Rijeka. Aktivnosti kojima se bave uglavnom se odnose na uklanjanje nestabilnih objekata, što je zapravo posao koji se obavlja sve ove dane, gdje mogu reda na petrinjskom području dnevni broj se kreće između 150 i 250 intervencija, a sveukupno je do sada obavljeno oko 1200 intervencija od strane svih vatrogasnih postrojbi. Dnevno je ovdje prisutno od 250 do 350 ljudi, što varira naravno s toga što vatrogasne postrojbe rade izmjenu u sukladnosti sa svojim dnevnim operativnim mogućnostima. Trebam istaknuti, evo, s obzirom da se javljam za kanal RI, da evo posebnu zahvalu šaljem svima sa riječkog područja koji su na bilo koji način se uključili, a treba naglasiti da smo evo ovdje čak danas sreli i ugostitelje sa našega područja koji su se nesebično i bez naknade stavili u funkciju prehrane svih ljudi koji ovdje što pomažu, ali isto tako i samih civila, s obzirom da evo još se dosta građana može vidjeti zapravo da ne ulaze u svoje kuće, da jednostavno i noći provode u autima. Sve više mobilnih objekata koji pristižu ovamo, a koji će još dosta dugo biti zapravo jedini mogući oblik stanovanja na ovom području. Snagama koje su ovdje se evo ponudilo i cijepljenje protiv COVID-a, a što će se konkretno za vatrogasce održavati kroz sutrašnji dan. Ono što je posebno interesantno je da se nudi i antigenski test, gdje onda će zapravo se moći vidjeti ukoliko eventualno ima i zaraženih među vatrogascima, što je i svakako dobro, a vezano s činjenicu da evo konkretno naša županija svakih 5 dana radi izmjene i zapravo ono što trebamo u svakom slučaju zaštititi je da jednostavno bolest ne donesemo u naše obitelji, u naše postrojbe. Evo, mislim da je to. Ako još nešto bude trebalo, pa se možemo čuti. Lijepi pozdrav iz Petrinje svima u Rijeci. A prvi timovi iz Primorsko-goranske županije na teren su krenuli svega nekoliko sati nakon razornog potresa. O njihovim aktivnostima danas je izvijestio županijski stožer civilne zaštite. Operativne snage vatrogasaca Rijeke, Opatije i Krka od 29. prosinca se nalaze u potresu pogođenim područjima. Do sada su se na terenu izmijenile dvije ekipe. U pripremi je sutra treća ekipa koja odlazi gore. Svakako je rad na terenu težak, opasan i zahtjevan. Ono na što moramo obratiti pažnju, da gore šaljemo osobe koje su osposobljene i koje znaju raditi u takvim teškim uvjetima. Na terenu je 18 vatrogasnih vozila različite namjene i 50 vatrogasaca. Sudionici su Rijeka, Opatija i Krk, te sada Mali Lošinj od javnih vatrogasnih postrojbi. Od dobrovoljnih društava sudjelovali su ili sudjeluju DVD Rab, DVD Lopar, DVD San Marino, DVD Ivan Zoretić Španac iz Jelenja.
Na terenu je i Gorska služba spašavanja sa petočlanom ekipom i tri psa tragača, kao i županijska državna intervencijska postrojba koja broji 40 osoba. Iz naše županije stradalima su stigle i kamp kućice. Da je Valamar poslao 12 kamp kućica, da je Jadranka iz Malog Lošinja poslala 25 kamp kućica i u najavi je sutra iz Cresa ide 8 kamp kućica. Crveni križ Primorsko-goranske županije je odmah nakon potresa u Sisačko-moslavačku županiju poslao prvu grupu od 9 ljudi koji su bili raspoređeni u Sisku. Nakon toga smo poslali novi tim. Jutros je išao tim za psihosocijalnu pomoć, a gore su nam još ostali na 5 dana dvoje kuhara koji kuhaju tople napitke za sve operativne snage. Čavar je pozvala sve obitelji iz potresom pogođenih područja koje su u privatnim kanalima našle privremeni smještaj u našoj županiji da se jave u županijski Crveni križ, prvenstveno kako bi dobile pomoć u paketima hrane i higijenskim potrepštinama. Međutim, ima još jedna stvar. Crveni križ ima ovlast službe traženja. Mi moramo popisati obitelji gdje se nalaze. Možda su dijelovi neki članovi njihovih obitelji u nekim drugim mjestima. Koliko je obitelji stiglo u našu županiju, nije poznato. U sabirnom centru na Kukuljanovu skladište se sve donacije koje društva Crvenog križa prikupe u Primorsko-goranskoj i Istarskoj županiji. Prikupljenu robu sortira 30 volontera dnevno, a dostava ide prema potrebi na terenu. Od konzervi do WC papira, sabirni centar na Kukuljanovu mjesto je gdje dolaze sve prikupljene donacije društava Crvenog križa Primorsko-goranske i Istarske županije. Ima jako puno te pomoći koja je skupljena, znači ljudi su se stvarno odazvali, vidimo po ovome šta je. Međutim, pomoć treba razvrstati. Na tome radi 30 volontera dnevno. To treba staviti u određene grupe namirnica kako bi ljudima na terenu koji to onda dijele bilo puno lakše, jer svu tu pomoć ipak treba dostaviti gdje treba i kako treba. Nešto se nalazi u kuti. Da li je to stvarno u toj kuti? Nije. To sve treba otvoriti, razvrstati. Dostava iz sabirnog centra vrši se prema potrebama na terenu. S obzirom da na terenu stalno apeliramo, ima dosta toga. Još uvijek ima i namirnice, još uvijek ima i svih drugih potrepština. Onda mi dijelom ovdje držimo sortiranu robu u skladištenu. U trenutku kad bude trebalo dostavljati na teren, onda će, nekakav dogovor je bio s Lukom Rijeka, da će oni onda voziti gore ukoliko budu trebale veće količine, a ako budu manje, mi ćemo se kao Crveni križevi organizirati. Građani su se u velikoj mjeri odazvali donacijama, a u prilog tome ide i podatak kako su društva Crvenog križa na području Primorsko-goranske županije prikupila 100 tona hrane i ostalih potrepština. Mi smo stalno iz Hrvatskog crvenog križa apelirali da se prikupljaju određeni artikli koji mogu trajati, zato da trajat će kriza, nažalost. Ona neće biti sad 5 dana ili 10 dana. Sad su ljudi masovno se angažirali, međutim treba će nakon mjesec dana, možda i nakon dva i ko zna koliko. Stoga iz Crvenog križa apeliraju na građane da se prije doniranja hrane ili ostalih potrepština informiraju. Da se može konzultirati sa lokalnim društvima, dakle sa gradskim društvima na svom terenu, zavisi gdje žive. Dakle, neka pitaju to gradsko društvo da li je potreba s terena, oni će im dati najbolju informaciju. Građani se javljaju i za volontiranje u sabirnom centru na Kukuljanovu, ali za sada volontera ima dovoljno. Crikvenica je opet pokazala svoje veliko srce. Svi su se ujedinili u pomoći obiteljima koje su svoje utočište nakon potresa našle upravo u Crikvenici. Donacije građana stižu sa svih strana, a vrijedni volonteri odvoze ih obiteljima. Obitelj Poropatić samo jedna od obitelji koja je u Crikvenici našla utočište nakon što im je kuća stradala u razornom potresu. Ja, supruga i mama, koji su dva invalida, došli smo ovdje, nećak je došao kod nas za ove božićne praznike i kad nas je ovaj potres uhvatio, prvi i drugi, stavio nas u auto i dopremio ovdje kod sestre. Za obitelji sa potresom pogođenih područja brine grad Crikvenica zajedno s Gradskim društvom Crvenog križa Crikvenica i komunalnim poduzećem Eko Murvica. Oni su se pobrinuli za dostavu paketa koji je danas došao ovoj obitelji. Nosimo pomoć obiteljima nastradalima u potresu. Do sad sam već bio, vozio sam pomoć u Glinu, u naselje. U gradskoj sportskoj dvorani Crikvenica s
skladišti se sva prikupljena hrana i potrepštine. Osim za Banovinu, određene obitelji su smještene na području grada Crikvenice, tako da određeni dio sredstava te robe preusmjerujemo na Crikvenicu. Uspostavili smo nekakav sustav da dosta obitelji je smješteno u hotelu Inter. Nama sa recepcije javljaju potrebe i mi organiziramo onda dostavu. A donacije građana stižu sa svih strana. Građani su se kao i uvijek u ovakvim situacijama odazvali. Donirali su stvarno sve ono što je potrebno, od prehrambenih proizvoda, onih koji mogu dulje trajati, higijenskih potrepština, nešto odjeće i obuće koja je manje potrebna, ali evo možemo reći ugrubo da je oko 10 tona pomoći prikupljeno, što je stvarno jako, jako puno za dva dana. I tih 10 tona najbolje govori koliko u stvari volonteri imaju posla. Isto tako naše volonterke su sada na raspolaganju u našem skladištu za odjeću i obuću koja inače funkcionira od prije, a sad su malo sortirale tu robu i ukoliko neko ima potrebu za ljude koji su došli s potresom pogođenog područja, mogu nam se javiti na telefon 677-217. Komunalno društvo Eko Murvica do kraja tjedna planira pokrenuti aplikaciju koja bi direktno povezivala građane s obiteljima koje su došle sa potresom pogođenim područjima. Da ta informacija o potrebnim sredstvima za te ljude se dojavljuje putem aplikacije. To je zamišljeno da spoji građane sa onim ljudima koji su trenutno u Crikvenici i da direktno građani njim pomažu jer oni će biti jedno vrijeme tu. To nije nešto što će trajati dan, dva. Komunalno društvo Eko Murvica trenutno ne naplaćuje parking svima koji su došli s područja pogođenih potresom. Riječke pekare i u novoj su godini nastavile s dobrotvornim akcijama. Nakon donacija pekarskih proizvoda Petrinjcima, posljednju su akciju namijenili svojim sugrađanima. Nove cijene za početak nove godine. Pekara Arena ovih blagdana svojim kupcima nije poklanjala promotivne materijale poput kalendara, već su kupce odlučili razveseliti promotivnom akcijom koja će trajati do 7. siječnja. Sve vrste kruha mogu se kupiti po cijeni od simboličnih 2,5 kune. Fino, super. Kad bih bilo možda i više ovako da poput njih snize, možda bi bilo bolje. Narodu bi bilo vjerojatno malo lakše. Poslije svi ovih korona i ovih čuda. Lijepo, ima ljudi kojima to stvarno treba. Dobro je da ima ljudi koji imaju takve ideje. To je lijepo, to bi bilo super da je svaki dan. Mislim, u današnja vremena kada je život postao tako skup, to bi bilo lijepo. Arena je napravila i poslala gore u Petrinju. Vidjela sam veliku količinu. To je jako lijepo. Evo, s njihove strane, super. Ovaj primjer slijedi pekara Vojak, koja će sniziti cijene kruha od sutra pa do 10. siječnja. Epidemiološka se situacija čini se popravlja. 25 je novo oboljelih od COVID-19 danas u Primorsko-goranskoj županiji, što ukazuje na dobre trendove koji se nastavljaju već drugi tjedan za redom. Sve manji broj hospitaliziranih u riječkom KBC-u. U protekla 24 sata u Primorsko-goranskoj županiji 25 je novo oboljelih od koronavirusa. Nedjeljom je obavljen manji broj testiranja te je laboratorijski obrađeno 216 uzoraka. Udio pozitivnih iznosi 12%. 220 osoba je ozdravilo. Danas imamo 1670 aktivnih slučajeva, a evo prije nekih 14 dana taj broj je bio 3309. Dakle, ipak i to je nešto što ukazuje na određeno poboljšanje stanja. Na 100.000 stanovnika Primorsko-goranska županija ima 54 zaražene osobe, što je znatno manji broj u odnosu na druge županije, primjerice Varaždinsku, koja ima 81 oboljelog na 100.000 stanovnika. U našoj županiji i veliki udio testiranih osoba među stanovništvom. 35% stanovništva smo mi testirali kroz ovo razdoblje. Mi se približavamo 100.000 ljudi koje smo testirali. Danas imamo negdje taj broj 98.993 testiranih osoba. Dakle, preventiva se sastoji od toga testiraj, izoliraj, naravno kontakte stavljaj u samoizolaciju.
Trend smanjenja oboljelih odrazio se i na broj hospitaliziranih. Tako se danas u KBC-u Rijeka 112 osoba liječi od posljedica COVID-19, što je znatno manji broj nego u prosincu. Od ovih 112 imamo 8 bolesnika na respiratoru, to je u respiratornom centru 1 i još imamo na intenzivnoj skrbi 15 bolesnika u respiratornom centru 2. To bi tih 8 plus 15, dakle tih 23 bolesnika bi spadalo u red najtežih. Cijepljenje se u Primorsko-goranskoj županiji odvija prema programu, odnosno prvi su se cijepili zdravstveni radnici i korisnici doma za starije. Nakon toga razmišljali bi o tom drugom kontingentu cjepiva, evo, koji bi trebao doći i koji bi trebao biti usmjeren na ljude starije od 65, ljude sa kronične bolesnike, dakle oni koji svaki dan nazivaju i traže i pitaju kad će biti cijepljeni. Svi koji su se do sada cijepili nisu imali značajnijih reakcija, zaključio je Mičović. Započela je sezona sterilizacije mačaka. Akcija koju 11. godinu za redom u suradnji s 5 veterinarskih ordinacija u Rijeci i okolici provodi udruga Mjau. Akcija sterilizacije mačaka ove je godine započela ranije nego inače. Iz razloga što se u našim uvjetima, u našim klimatskim uvjetima u Rijeci mace vrlo rano počinju tjerat. Znači one upravo sad idu u taj proces tjeranja i onda nam se događa da su nam u veljači mace već gravidne. Riječ je o zahvatu izuzetno bitnom za zdravlje životinja. Drugi razlog je zapravo nekakva urbana, civilizirana kultura življenja u gradu. Ukoliko vi imate nekontrolirano razmnožavanje mačaka, one su onda bolesne, njihov broj je ogroman i onda krenu razno razni problemi od onečišćenja okoliša do nekih bolesti itd. Sama sterilizacija ozbiljna je operacija koja nosi određene rizike. Vi da bi odstranili jajnike morate ući u trbušnu šupljinu. Naravno, zahvat se obavlja u općoj anesteziji tako da maca to ne osjeti, ali ono što mi svakom vlasniku prilikom dolaska u ambulantu i kažemo i damo za potpisat, a to je da svaka opća anestezija nosi određeni stupanj rizika. Građani tako imaju priliku sterilizirati ženke po cijeni od 205 do 260, te mužjake po cijeni od 150 do 205 kuna, ovisno o ambulanti u kojoj obavljaju zahvat. Građani Rijeke su to jako, i ne samo Rijeke i okolice, jako dobro prepoznali i zapravo sad već čekaju jer znaju da u ovo doba to kreće. Naporima udruge Mjau, tijekom 11 godina sterilizirano je oko 9000 mačaka. Iz udruge pozivaju građane da se i ove godine uključe u akciju. Mi ćemo kao volonteri pomoći da se mace pohvataju one koji oni ne mogu uhvatiti. Znači mi imamo za to alate, trapule, klopke, imamo te čuvalice. Unatoč dugogodišnjoj akciji, na riječkim ulicama još uvijek postoji veliki broj mačaka koje nisu sterilizirane. To je zasluga onih ljudi koji hrane i ne prijave staništa gradu Rijeci. Ono na što ih mi upućujemo, jer mi inače nemamo dovoljno sredstava da pomognemo svima. Udruga pomaže isključivo divljim mačkama. I svaku pitomu mačku ljudi donesu na sterilizaciju i koriste naše popuste kod veterinara. Ali divlju mačku s njom je jako teško raditi, znači s njom je jako teško znati. Zato mi ljude koji dolaze novi, vrlo malo je i koji će raditi, obučimo znači kako uhvatiti divlju mačku, kako je što manje traumatizirati i da se ona vrati nazad u svoje stanište. Sezona sterilizacije mačaka potrajat će sve do kraja veljače. Nogometaši Rijeke počeli su s pripremama za proljetni dio sezone, koja za momčad Simona Rožmana započinje već 19. siječnja. Na pripremama na zapadnoj obali Istre Rijeka će ostati do 15. siječnja. Nakon vrlo dobre jeseni začinjene uspješnim europskim nastupima, Bijeli će formu za nastavak natjecanja tražiti na kratkim pripremama u Umagu, destinaciji u kojoj će ostati sve do 15. siječnja. Imamo samo praktički 14 dana, što sam rekao u smislu kratke i duge pauze. Duga pauza u smjeri da su se odmorile glave, a po drugoj strani kratka da nismo sve zaboravili ili da nismo fizički toliko pali. Mi kalkuliramo negdje samo do 10-15% da smo odmah svježi, jer neće biti nikakvog overloadinga, nego idemo, ajmo reći, direktno u tekmovalni cikl.
Tijekom istarskih priprema, momčad će odigrati tri pripremne utakmice. Bijele čekaju mađarski Fehevar i Budafok te slovenska Gorica, nakon čega slijedi nastavak prvenstva u kojem Riječani imaju visoke ciljeve. Želimo biti u vrhu hrvatskog nogometa. Tu je kup natjecanja gdje je jako mala utakmica, dok trofeja koje uvijek ovaj klub želi. Konačno neka, ću reći, afirmacija svih ovih mladih igrača u smjeri da bi bili još bolji, još konkurentniji i sigurno se dobro pripremiti na konferencijsku ligu ako bude ta, znači ta ekipa dođe spremna u taj dio takmičenja. Rožmana najviše brine gust raspored utakmica tijekom čitavog proljeća. Mislim na najviše u povijesti HNL-a. Uvijek se ispred nas bacaju neki izazovi koji još niko nije prošao, ako govorim za prošlu sezonu, bez priprema i tako dalje, da ne bi zanazad. I ovo ispred nas. Želimo imati 29 utakmica, to znači sa ovom brojkom sve sam rekao koji su ciljevi. Onako malo u šali mogu reći da koliko je to utakmica, toliko ako Bayern igra final Lige prvaka ćemo imati isto utakmica ako Bayern Mihin. Uz pripremu momčadi, strateg Bijelih pratit će događanja tijekom prijelaznog roka. Za sad znate da je jako blizu Halilović da odlazi, a sve ostalo ćemo, što sam rekao, spremni smo na to, bilo ko odlazi, imamo neke alternative već iza, tako da na to smo spremni, ali to je najmanje na meni. Mi ćemo raditi s onima koji će ostati tu. Želimo apsolutno gladne dečke koji žele trenirati, koji se žele dokazivati. Božićna novogodišnja stanka dobro je došla igračima pred zahtjevne proljetne ispite. Imali smo dva tjedna, mislim da smo svi, ono što se kaže, malo napunili baterije nakon cijele ove situacije iz korona već prošle sezone, tako da mislim da smo sad, ono što se kaže, odmorni, spremni i evo, sad imamo dva tjedna da se dobro pripremimo za ono što nas čeka. I Andrijašević, poput Rožmana, s optimizmom gleda na nastavak natjecanja. Imamo sigurno ciljeve biti gori pri vrhu. Sad i nakon tih zaostalih utakmica da skupimo šta više bodova. U kupu isto otići do kraja, tako da eto, ni sigurno neće biti lako, međutim mislim da smo mi to sposobni napraviti. Koliko su realne ambicije Rijeke vidjet će se već u prvom susretu proljetne polusezone, u kojem Bijele na Maksimiru 19. siječnja očekuje susret s Dinamom. Izborniku Hrvatske rukometne reprezentacije u Mažaninu Linu Červaru uručena je nagrada za životno djelo grada Umaga. Višestruki osvajač medalja, izbornik Hrvatske rukometne reprezentacije Lino Červar, kauboje će voditi i na svjetskom rukometnom prvenstvu u Egiptu koje počinje 13. siječnja. Umažanin Lino Červar svoju rukometnu karijeru započeo 1974. godine, a najveća postignuća vežu ga za Hrvatsku rukometnu reprezentaciju koju je vodio 8 godina i koja je u to vrijeme ostvarila velike uspjehe i primila brojne medalje. Na svjetskom prvenstvu u Portugalu 2003. godine Hrvatska reprezentacija osvojila je zlatnu medalju, a isto je odličje osvojila na olimpijskim igrama u Ateni 2004. godine. Na svjetskom prvenstvu u Tunisu 2005. godine te u Hrvatskoj 2009. godine kauboji su pod vodstvom Lina Červara osvojili srebro, dok je na europskim prvenstvima u Norveškoj 2008. te Austriji 2010. godine Hrvatska osvajala srebrne medalje. Osim toga, Lino Červar ima i tri medalje s mediteranskih igara, a u svom novom izborničkom mandatu na klupi Hrvatske prošle godine na europskom prvenstvu u Austriji, Norveškoj i Švedskoj još jednom osvojio srebrnu medalju. Lino Červar je ikona grada Umaga i to je najmanje što smo mu mi mogli napraviti, dodijeliti mu nagradu za životno djelo i na taj način se odužiti, kao što sam rekao, za sve one sportske uspjehe i životne tragove koje je ostavio i prenio kako na zajednicu, naravno, grada Umaga, Istarske županije, tako i cijelu domovinu. Kroz cijelu svoju profesionalnu karijeru s ponosom je isticao pripadnost Umagu te time promovirao grad u kojem je započeo svoj profesionalni put. Posao koji se radi sa ljubavlju i strašću kao što ga radi Lino Červar mora dati rezultate. I rezultati su vidljivi, mjerljivi i mi smo upravo zahvaljujući tim rezultatima, tim pobjedama, prije svega na ljudskoj razini, odlučili se zahvaliti jednom velikanu sporta na način da mu kažemo: Lino Červar, hvala ti za sve što si učinio za grad Umag. Koliko mu ovo priznanje znači, rekao nam je Lino Červar. Zadovoljan sam, nekako čovjek je zadovoljan sam, 10 medalja osvojio u svijetu, me poznaju sve, ali ipak ti je najdraže priznanje u tom gradu da je neko pratio tvoj životni put
i da to poštuje. Mislim da je to jako važno i stoga ja ću koliko god budem mogao i godine idu dati, ali dok god budem mogao disati, ono, da ću podršku tim ljudima koji rade i znam da neće iznevjeriti niti nas, niti građane grada Umaga. Predsjednika gradskog vijeća Umag, Juricu Šiljega, veže dugogodišnje prijateljstvo s Lino Červarom. Zato sam i rekao da je nama teško shvatiti veličinu jednog Lina Červara. Prije mislim da kad se pojavi u nekom drugom europskom gradu gdje je sport, gdje je rukomet Francuskoj jedno ili negdje, da ga svi gledaju ko Boga. Mi ga ne gledamo ko Boga jer je to naš čovjek. A i on se uvijek ponašao kao domaći čovjek, čovjek koji je bio u svoj narod, u svoje građane, pomagao nam je šta god smo i tražili od njega. Tako da ja mislim da je ova nagrada otišla u prave ruke i zasluženo. I stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što nas pratite. Doviđenja.